Voditelja pjesničkih susreta Dobro jutro more je gospodin Milan Vuković, sudac Ustavnog suda Republike Hrvatske, te ga molimo da otvori 10. Dobro jutro more. Dragi uzvanici, prijatelji, gosti i mještani po strane. Kulturno-pjesnička manifestacija Dobro jutro more, kojoj obilježavamo 10. godišnjicu održavanja, razvija u hrvatskom narodu osjećaj obrane hrvatstva, njegovanje domoljublja i umjetničko-kulturnih dostignuća povezanih s činjenicom mediteranskog kulturnog povijesnog ozračja na našem Jadranu. Povezujući ovu kulturno-pjesničku manifestaciju s danom domovinske zahvalnosti, vjerujem da ovaj pozdrav moru znači u stvari pozdrav našem najljepšem prostoru, koje nas zove, mami i privlači svojom širinom, ljepotom i toplinom, prostoru koji je rezultat zagrljaja neba i prirode. Naš kulturno-politički razvoj na istočnim obalama Jadranskog mora usko je povezan s činjenicom našeg nazočenja na njegovim obalama i njegova utjecaja na usađenost mediteranskog kulturnog ozračja u našem dnevnom životu. Naše Jadransko more je dio Mediterana koji je u stvari bio prepoznatljiv kao čitav stari svijet. To je biblijsko sjedište kultura i koljevka jednobožačkih religija, prostor povijesti i života umjetnosti. Naš Dubrovnik je nekada uz Veneciju, Dženovu i Aleksandriju jedno od važnijih središta kulture, pomorska sila i trgovačka luka. Naša sadašnja sloboda i samostalnost Hrvatske bitno je proizišla iz bezgraničnog odgoja i razvoja duhovne slobode koja nas je nadahnjivala pojmovima duhovnog odnosa prema nacionalnoj svijesti o nužnosti naše samostalnosti i međunarodnog pravnog identiteta domovine Hrvatske. Zato, od trenutka kad je sa oduševljenjem pokrenuta kulturno-pjesnička manifestacija Dobro jutro more, prolazi 10 godina, iako je to dugo razdoblje u životu pojedinca, osobito onih koji su, tako rekuć, dnevno bili povezani s njezinim uspjesima, to nikako ne smije biti ograničenje za jedan dugoročni pothvat i značaj ove kulturno-pjesničke manifestacije, koncipirane da postane velika pluridisciplinarna i međunarodna riznica ljubavi i duha, odanosti, sveukupnog životnog i političkog djelovanja hrvatskog čovjeka na obrani vlastite slobode, samostalnosti Hrvatske. Mnogi hrvatski pjesnici upravo taj smisao ove manifestacije u svojim pjesmima su posvjedočili i danas svjedoče. Vjerujući za to da će zajedno sa svojim prijateljima iz inozemstva nastaviti sve dok smo kao narod na ovim svetim prostorima nazočni, proglašavam 10. susrete Dobro jutro more otvorenima. Hvala.